Skandalozni detalji Mionine prošlosti. Bežala od kuće od roditelja, isplivalo sve na videlo. Marko Đedović otkrio istinu o Mioni Jovanović. Marko Đedović prošle noći ustao je za crnim stolom kako bi iznao svoje mišljenje o Mioni Jovanović, a tom prilikom je otkrio njenu burnu prošlost. Naime Đedović je izneo detalje da je Miona bežala od kuće, da je ranije već varala dečka, zbog čega su svi ostali u šoku. Miona se nadovezala, te spomenula čerku Stanislava Krofaka, zbog čega je on ušao u crvenu. Miona nije ni malo naivna, ona je iskakala kroz prozor sa 16 godina i varala dečka, njeni odgovori na pitanja mogu da daju jasnu sliku svega, ona je na startu zasrala, da li je normalno da priča šta je neko sa kim si bio, voleo i želeo da radi sa nekim. Meni nije normalno da priča za Svingeraj, šta bivši voli, tu nisu normalne stvari dok priča sa sadašnjim dečkom. Ona ima neopisivu želju da bude uvijek u pravu za sve, ona je Toša pričala da bi opravdala svoj postupak, ona nije naivna, ni glupa, nije toliko ni fina, rekao je Đedović. Ja sam zbog njegove čerke čutala i nisam pričala neke stvari, rekla je mi ona. Mama i tata joj došli ovdje i rekli da joj ne treba deda i da je godište njenog tate, onda se vačarila sa onim u zadruzi tri. Ako im nije smetao on, zašto im smetaša sad, rekao je Đedović. Oni o meni misle da sam ludača verovatno, ali sa njim nije bilo svađa pa nisu obraćali pažnju, rekla je mi ona.